Detaljni urbanistički plan Radoje Dakić iz 2012. godine, koji obuhvata današnji City kvart, predviđa da će taj dio grada naseliti 21.000 stanovnika, od čega oko 800 djece predškolskog uzrasta i 2.000 uzrasta od 7 do 14 godina. Projekcije DUP-a su ostvarene, a naselje do danas nije dobilo ni jednu školu ili vrtić. Odbornik u gradskom parlamentu Luka Rakčević podsjeća da smo bili svjedoci brojnih obećanja. Mnogo obećanja i bivših i sadašnjih ministara i bivših i sadašnjih gradonačelnika, nažalost, liše administrativnih pukih, administrativnih radnji, ništa se nije uradilo da bi do izgradnje tih objekata konačno moglo doći. Novca za izgradnju tih objekata i tekako ima, da mi trošimo novac, nažalost, na potpuno pogrešne stvari u kontinuitetu. Ministar prosvjete Damir Šehović početkom mjeseca najavio je da je vrtić u City kvartu u planu, dok potrebu za novom školom još nisu razmatrali. Ministarstvo prosvjete kandidovalo projekat izgradnje novog vrtića u City kvartu, jer smo svjesni da je neophodan novi objekat u tom dijelu grada i u komunikaciji sa glavnim gradom cijenim da ćemo stvoriti preduslove za izgradnju tog vrtića, a za naredni period ćemo analizirati da li je potrebno ići i sa novom investicijom u školu u okviru City kvarta. Ko je odgovoran za to što nova naselja niču bez vrtića i škola, iako godinama svjedočimo prebukiranosti podgoričkih vaspitno-obrazovnih ustanova? Iz glavnog grada odgovaraju da to nije njihova nadležnost i da su dovoljno pomogli. Gradonačelnik je već izjavio da je to zemljište oslobođeno komunalija. Da vas posjetim, vrtić u Zagoriću na starom aerodromu, to su više milijonski iznosi. Tako da ćemo to uraditi ukoliko resorni, nadležni, državni organi odluče da realizuju te projekte, jer je to isključivo njihova nadležnost. Rakčević danas podsjeća kako je sve počelo. Gradonačelnik Stijepović je kao ministar prosvjete bio direktno nadležan za izgradnju vrtića i osnovne škole na ovom dijelu grada kada se City kvart uopšte i gradio. Argumentacija koju čujemo iz glavnog grada da su oni uradili i iskazali neke veće napore zaista ne pije vodu. Strateški plan razvoja glavnog grada od 2012. do 2017. godine predviđa 7 novih vrtića. Podgorica je dobila 2, a izgradnja trećeg ovdje na starom aerodromu je u toku. Izgrađen je vrtić Zvijezdani vrt u Golubovcima 2013. Također, u mandatu ove uprave izgrađen je vrtić u Zagoriću 2016. godine, koji je urađen zajedničkim ulaganjima grada i ministarstva vrijednosti 2.100.000 €. U toku je izgradnja vrtića na starom aerodromu vrijednosti 2.800.000 €. Istim dokumentom planirano je da Podgorica do 2017. godine dobije 5 novih osnovnih škola. Do danas nije izgrađena ni jedna.